Dragi naši gledatelji, nakon otoka Pašmana, otoka sreće i ljubavi te dobrih ljudi, ekipa školske lige prošlog vikenda posjetila je još jedno lijepo mjesto. Plavetnilo mora i ljepote otoka zamijenili smo zelenim zagorskim bregima, prekrasnom prirodom i jezerima. Bili smo u Gornjoj Stubici i Bedekovčini. Naša kamera povezala je more i kontinent, a sve to povezali su i naši vrijedni i uspješni sportaši koji su prepoznali ovu atraktivnu destinaciju i odazvali se 17. zagorskom triatlonu s veseljem. Vrijedni domaćini i triatlon klub Rudolf Perešin željno i spremno dočekali su triatlonce, a i mnogobrojne goste iz Hrvatske i drugih država. U organizaciji triatlon kluba Rudolf Perešin u Gornjoj Stubici kod sportskog centra i općini Bedekovčina na jezeru Bajer održan je 17. po redu zagorski triatlon. Utrka u Gornjoj Stubici bila je službena utrka Kupa Hrvatske, a također i juniorsko prvenstvo Hrvatske. Glavna utrka bila je sprint triatlon, koji se sastoji od 750 metara plivanja, 20 km vožnje bicikla i 5 km trčanja, na kojemu su mogli nastupiti svi, od ozbiljnih triatlonaca do rekreativaca. Za licencirane natjecatelje Hrvatskog triatlon saveza to je bilo i službeno prvenstvo Hrvatske za kategoriju U19, juniore i mlađe juniore te Kup Hrvatske za apsolutni poredak i seniore po dobnim kategorijama u ovoj disciplini. Pa krenimo s emisijom iz lijepog našeg Zagorja. Nalazimo se trenutno u Gornjoj Stubici u sportskom centru povodom 17. zagorskog triatlona koji se ove godine boduje za juniorsko prvenstvo Hrvatske i za Kup Hrvatske za seniore. Osim glavne utrke sprint triatlona, bile su i utrke akvatlona za početnike i kadete. Oni su boduju za mini kup Hrvatske i sad nakon ove glavne utrke slijede još utrke, promo utrke djece u trčanju i utrke građana u trčanju. Tako da evo, bogati program, lijepo je vrijeme, odličan odaziv i eto. A odlična ideja da se dvije općine spoje, Bedekovčina i Gornja Stubica, na ovaj sportski način na jezeru Bajer gdje je bilo plivanje i ostatak ovdje u Gornjoj Stubici. Eto da, zapravo se napomenuti da ova se utrka odvija na dvije lokacije. Prvenstveno jer mi u Gornjoj Stubici nemamo jezero koje nam je potrebno za plivački dio triatlon utrke. Evo ove 17. godine po redu. Već 17 godina surađujemo sa općinom, uspješno općinom Bedekovčina i oni su nam uvijek susretljivi, dali su nam svoje jezero Bajer da ga možemo koristiti u svrhu ove utrke i to odlično funkcionira. Odlična suradnja eto, u sportu dvije općine. Tako bi se moglo reći, eto, ruka ruku mije, kako se kaže. Matija je veliki sportaš i uzoran mladi čovjek s još većim rezultatima, pa tako izdvajamo naslov seniorskog apsolutnog prvaka u olimpijskom triatlonu u 2010., 2011., 2013. i 2014. godini, te naslov seniorskog apsolutnog državnog prvaka u sprint triatlonu 2015. godine, te najveći međunarodni rezultat, treće mjesto na svjetskom prvenstvu u akvatlonu u 23. 2010. godine. Pobjednik je 6 utrka na domaćoj stazi, to jest na zagorskom triatlonu. Matija je zajedno sa svojim ocem preuzeo ulogu direktora utrke Zagorski triatlon i svoje veliko životno i sportsko iskustvo prenio na organizaciju ove velike sportske manifestacije. Ovo mi je prva godina da sam direktor utrke, da sam uzeo organizaciju kompletno preko sebe, iz razloga jer moj tata, koji je isto suorganizator, nije nikad nastupio na utrci, a je organizirao svake godine i onda sam evo, navršio 60 godina ove godine i rekao sam tata, evo ja ću uzeti ove godine organizaciju preko sebe, da ti imaš mogućnost nastupiti prvi put na svom zagorskom triatlonu kojega je on stvorio i ovaj klub, triatlon klub Ludovik Perešin. I evo, uspješno je završio, sretan i ja sam sretan radi toga, tako da odlična priča koja sam s moje strane. A evo, moja sportska karijera je jako vezana za općenito za sport triatlon. Počeo sam sa svojih 7 godina trčkarac sa tatom, sa 9 godina sam počeo plivati u plivačkom klubu i sa 12 godina sam napravio svoj prvi triatlon.
Ja to, od onda sam se zaljubio taj sport i ja mislim da već u svoje 13. godine sam bio kadetski prvak Hrvatske i reprezentativac. Znači od te svoje najmlađe dobi do seniorske dobi sam bio skoro od 2003. do 2016. godine sam bio u Hrvatskoj televiziji reprezentaciji. Predstavljao sam svoju državu na svjetskim europskim kupovima, na svjetskim europskim prvenstvima i ja mislim da moj najveći uspjeh u karijeri, triatlon karijeri je nastup na europskim igrama u Baku 2015. godine. Jedina neostvarena želja mi je bila nastup na olimpijskim igrama, to sam pokušao, imao namjeru za London i za Rio, nije išlo, težak je to sport, ali jako zanimljiv i ono, tako da nije mi ništa žao što sam god morao pružiti za taj sport i treninge i sve to, sve se isplatilo i imam jako lijepa sjećanja. 6 puta ste bili prvak zagorskog triatlona, balkanski prvak, naveli ste niz utrka gdje ste sudjelovali i pobjeđivali. Što je to u tom triatlonu, evo konkretno i za vas, a i za ovi natjecatelji koji su došli ovdje, što je triatlonu toliko lijepo da se sve više u zadnje vrijeme širi po Hrvatskoj? Prije svega meni raznolikost, nije jako, jako zanimljivo trenirati, nije jedan sport, nije monotono. Kombiniraju se tri sporta koje većina ljudi zove bazičan sport, plivanje, bicikl i trčanje. Svi znamo plivati ili se bar trudimo da znamo biciklu, učimo od malih nogu, trčimo od malih nogu. I to ko je to god spojio, ono, odlična ideja u jedan sport. I meni osobno uvijek bilo, trenirao sam i plivanje dosta dugo, uglavnom radi triatlona, ali velim, da sam se samo bavio plivanjem, mislim da bi mi s vremenom dosadilo ili samo trčanje. Tako da, eto, moje osobno iskustvo je radi toga zato što je zanimljivo za treniranje, raznolik je i evo, hvala Bogu da se razvija sve više i više iz godine u godinu, ne samo u Hrvatskoj, nego u svijetu općenito. Pitali smo Matiju koliko je triatlon klub Rudolf Perešin zaslužan za razvoj sporta u Zagorju, a posebno triatlona. Pa mi se trudimo biti što više aktivni u svojoj općini i u cijeloj sportskoj zajednici. Osim ove utrke kod triatlon klub, znači organiziramo samo ovo utrke što se tiče triatlona, ali osim triatlona moram napomenuti da se u ovom centru nalazi atletski klub Rudolf Perešin, koji je osnovan godinu dana kasnije nakon triatlon kluba, iz razloga jer imali smo i interese za trčanje, tako da svi imali su želje, bili su dobri trkači, a nismo imali mogućnost nastupa na državnim natjecanjima, tako da smo osnovali atletski klub. I osim ove utrke još imamo dvije utrke, koje trkačke utrke, atletske utrke u petom mjesecu u sklopu susjeta za Rudija, takozvani 4. gore stubički trener, i u 8. mjesecu imamo modržansku utrku. I na svim tim utrkama, evo ga, kao što se slijedi sada, nakon ove glavne utrke bit će utrke za djecu, promotivne karaktere i utrke građana, tako na svakoj utrci pokušavamo napraviti da damo priliku ostalim gledateljima i ono koji bi htjeli posljednje gledati takmičari da se okušaju u tome. Puno truda ste vi i vaš otac uložili ovu utrku, ali također i ostali koji su sudjelovali u organizaciji. Moramo ih pohvaliti, evo tu je bila i policija, vatrogasci, građani, članovi kluba koji su zaista se potrudili da zajedno s vama naprave jednu veliku sportsku manifestaciju. Tako je, ne bi ja sve uzeo zasluge za sebe i tatu, tu je i mnogo članova u klubu, i u atletskom i triatlon klubu, i u općini, svi su susretljivi, svi žele pomoći, svaka dobra ideja je ono naša popraćena. Ja se zahvaljujem mojim putem i općini Gornja Stubica i općini Bedekovčina i sportskoj zajednici Krapinsko-zagorske županije i samoj županiji koje nas prate i koje cijene naš trud, i evo i ovom priliku Hrvatski triatlon savez koji nam je dao na neki način povjerenje da imamo utrku ovog karaktera tu u našem mjestu. Eto, trudili se budemo i dalje, biti što bolji i stvoriti novu generaciju triatlonaca, što je meni cilj u budućnosti da se tam napravi. Općina Gornja Stubica daje veliku potporu sportašima i sportskim klubovima, a posebno prati velike sportske manifestacije, pa tako i 17. Zagorski triatlon. Gornja Stubica je općina sa 5300 stanovnika, nalazi se na sjevernom dijelu Krapinsko-zagorske županije. Ono što je važno za općinu istaknuti, dakle ona ima 20 naselja, graniči sa gradom Zagrebom.
I u stvari ono što se samo gospodarstva tiče, među većima smo u Zagorju koje ima dnevne migracije, dakle u pravilu najveći dio naših građana putuje u grad Zagreb, tamo rade i na određen način smo dosta vezani što se samo gospodarstva tiče prema gradu Zagrebu. Razlog našeg dolaska u vašu općinu je sport, eto konkretno triatlon. Pa nam možete nešto reći o tom velikom sportskom događanju koje nije prvi puta, evo 17. puta se organizirao 17. Zagorski triatlon. Da, točno ovoga, dakle 17. po 17. put je organiziran je u organizaciji triatlon kluba Rudolf Perešin, dakle to je jedan od klubova koji djeluje na prostoru općine, dakle imamo i sportsku zajednicu, dakle unutar te sportske zajednice imamo i taekwondo klub, imamo atletički klub, triatlon klub, nogometni klub, dakle na neki način ovoga dosta smo što se samog sporta tiče ovoga i kvalitetni i dobro se razvijemo, dobro smjeru idemo i normalno da općina kroz proračun osigurava sredstva, ja bih sa sigurnošću mogu reći da je najveći dio tih sredstava s kojima raspolažu naši klubovi dolazi iz općinskog proračuna. Naš proračun nije velik, on je oko 6-7 milijuna kuna izvornih prihoda. Od toga 320 tisuća kuna izdvajamo za sportsku zajednicu, što je negdje 5% od izvornih prihoda, što je za nas dosta, ali obzirom na samu kvalitetu sporta i sportaša i organizaciju tih utrka od polumaratona, maratona, triatlona, državnih prvenstava i tako dalje, ovoga svakako da moramo osigurati sredstva, pomoći tim klubovima da egzistiraju, jer to je jedini način da oni mogu egzistirati, a to je da se financira iz općinskog proračuna. Odlična je bila ideja da se organizaciju Zagorskog triatlona uključi i općina Bedekovčina, koja je zajedno s općinom Gornja Stubica predstavila svoje ljepote, a posebno jezero Bajer, kojim je odrađen plivački dio triatlona. A triatlon godinama organiziramo sa općinom Bedekovčina i stvarno evo koristim ovom priliku da im se zahvalim na susretljivošću i jasno i oni i financiraju dakle Zagorski triatlon. Lijepa je ta suradnja, dobra je ta suradnja, ne surađujemo mi samo sa njima, dakle surađujemo i sa ostalim općinama po pitanju i turizma i po pitanju gospodarstva i sporta, jasno. Tako da Bedekovčina ovoga s nama zajedno u tome sudjeluje, to dobro organiziramo i normalno županijske ceste isto nam na određen način pomažu oko same logistike i tako dalje. Tako da u svakom slučaju ta organizacija je dosta je široko napravljena, dosta je ljudi involvirano unutra i zato i traje 17 godina. Dakle, ove godine je bilo rekordan broj sportaša, tako da evo, možemo biti stvarno zadovoljni. I koja je vizija i program i planovi općine što se tiče sporta u budućem periodu? Po svakom slučaju zadržati ovu razinu, dakle to je minimum. Dakle mi smo svake godine naš proračun povećavamo. Ove godine smo imali prvobitno 280 tisuća, sad smo to digli na 325, znači povećanje za nekih 16%. I normalno da nam je želja zadržati tu razinu. Mi upravo sad pripremamo i dokumentaciju za izgradnju sportskog centra koji bi imao sve sadržaje. Normalno to su naše želje, normalno to ne možemo financirati iz naših vlastitih prihoda, nego to pripremamo i ako se otvori kakva prilika preko EU fondova, svakako da ćemo to kandidirati, da ćemo to prijaviti. To nam je dakako sljedeći cilj. Suorganizator 17. Zagorskog triatlona bila je općina Bedekovčina, koju nam je predstavio zamjenik načelnika. Evo nalazimo se u općini Bedekovčina na predivnim jezerima, takozvanim našim bajerima, gdje se tradicionalno već 17. godinu za redom održava triatlon utrka Rudolf Perešin Gornja Stubica kluba. Danas 17. put je masovnost najveća, ima najviše takmičara u ovih 17 godina. Krenulo se prije 17 godina na ovim predivnim bajerima
kada su se bajeri trebali pripremiti sa ovom stazom, da jezera budu spremna i uređena da se može ovakva utrka održavati. Sama Bedekovčanska jezera su poznata, evo pozivaju se svi takmičari, su poznata po sajmu vina kojemu je prošlo 50 godina. Ovu godinu smo obilježili 50. godišnjicu Igrajte na mužikaši. To su dvije manifestacije koje su i zaštićene kao nematerijalno kulturno dobro lokalnog interesa za područje općina Bedekovčina i mislimo da smo blizu Zagreba sa ovih 5 jezera prekrasnih koji čine dio Bajke na dlanu Krapinsko-zagorske županije. Imamo potencijale za razvoj turizma, sportskog turizma, rekreacije, od ribarstva, plivanja, tenisa i svega ostalog što se može izgraditi u ovom rekreacijnom budućem centru Bedekovčanskih jezera. Općina Bedekovčina ima 8000 stanovnika i smatramo da sa ovim potencijalom Bedekovčanskih jezera i dio naših građana, mještana, budućih naraštaja može naći svoje mjesto i radno mjesto u razvoju turizma, u razvoju OPG-ova i općenito u razvoju cijele općine Bedekovčina. Evo, tako da danas imamo triatlon, ovdje se odvije u Bedekovčini i motokros, odvijaju se i sportska takmičenja, turniri po mjesnim odborima. Bedekovčina je svaki dan otvorena za sve sportske aktivnosti, za kulturne aktivnosti, evo, turističke aktivnosti, a posebno nam je drago da suradnju možemo održavati sa susjednim općinama, Gornjom Stubicom, sa Donjom Stubicom, gradom Zabokom. I mi smo otvoreni za suradnju sa svima. U sklopu 17. Zagorskog triatlona održano je juniorsko prvenstvo Hrvatske, a također i utrka Kupa Hrvatske. Postolja su pripala Luki Grgoriniću iz triatlon kluba Pula i Pauli Horvat iz triatlon kluba Svibir. Grgorinić je s bicikla sišao prvi, te je finalnim trčanjem ispod 17 minuta ušao u cilj kao prvi i u apsolutnom poretku utrke s gotovo 4 minute prednosti pred Ivanom Vuletićem, koji je osvojio juniorsko srebro usprkos padu tijekom biciklističke dionice. Juniorska bronca je pripala Lovru Čaliću iz triatlon kluba Svibir. Ja sam Luka Grgorinić, dolazim iz Pule, iz triatlon kluba Pule, iz Istre. Danas, evo, trka je bila dobra, startali smo relativno dobro, ja sam imao mali problem s naočalicama, ali sve sam to uz malo sreće riješio. Isplivao sam dobro i prvi, krenuli smo nas troje na biciklu, Dumančić, Žgaljić i ja. I dobro smo radili prvih 5 do 10 km, onda su se deći malo umorili, Dumančić je nastavio jako dobro raditi sa mnom, svaka čast. Na brdu su ipak bili malo spori, tu sam ja napravio nekakav razmak. Izdržao na bicikli do kraja sam i na trčanju sam se osjećao dobro, noge su bile dobre i evo, zadovoljno. Je bilo kakve kriza? Pa bilo je na 3. kilometru, ali ne bi to nazvao krizom jer, znate, euforija malo digne sve, ali malo umor. Ali sam se sredio u glavi i shvatio sam to kao jedno kontroliranje jednog tempa i na kraju ubrzao koliko je moglo i evo. Niz je utrka triatlon po Hrvatskoj ili u Hrvatskoj s različitim uvjetima. Kakve su impresije vaše s ovog triatlona ovdje u Zagorju? Pa ovdje mi se jako sviđa utrka. Prošle godine je bila jedna loša tu utrka za mene, ali staza je jako dobra. Evo, ove godine sam duplo bolje odradio nego ikad i sviđa mi se ova staza. Tu ima brda, znate, ja sam iz Istre, meni paše malo brda, vježbamo tako i to. I što je danas presudilo na kraju krajeva. Tako da ja sam jako zadovoljan, svaka čast organizatorima, evo ove godine je Matija Lukina napravio, prvi put za njega, svaka čast, dobar posao i evo, rado ću doći ponovno. Kod juniorki situacija je bila neizvjesnija, Paola Horvat i Til Ocvirk ušli su u T2 s nekoliko sekundi razlike, te je tek na trčanju Paola Horvat osvojila zlato, a do tad treće plasirana Valentina Vitasović uspjela je na biciklističkom segmentu i trčanju nadoknaditi 2 minute zaostatka koje je imala nakon plivanja, prestići Ocvirk i osvojiti juniorsko srebro.
Ovdje mi je prva utrka ovdje u Stubici, tako da bilo nešto drugačije zato što je prva utrka na kojoj su tranzicije na dva odvojena mjesta, tako da je bilo zanimljivo. Biciklička staza je dosta teška, ima i uzvorica i neizvorica, ali uspjela sam se držati sa Til, ona iz mojeg kluba, tako je bilo i planirano u biti da vozimo zajedno i onda na trčanju sam dala sve od sebe i uspjela doći prva. Je li bilo kakvih problema? Ma nije, jedino ova vrućina jer je ujutro bilo malo hladnije pa me malo iznenadilo ovo sunce na trčanju, ali evo uspjela sam. Možete nam reći impresije vaše s ove utrke, kako ste vi doživjeli ovu utrku s obzirom na dvije destinacije u Bedekovčini i ovdje u Gornjoj Stubici? Pa da, nešto novo, ali snašla sam se, dobra je organizacija, sve je super organizirano i poslije će nam donijeti stvari i sve, tako da zadovoljna sam. Vaše rezultati najbolji inače? Pa, evo ne znam, ovo mi je sad prva pobjeda juniorska, a ne znam, tek sad zapravo kreće sezona ovih trka vani, pa ćemo sada vidjeti sve. I prošle godine sam isto mislim bila prva, ali sam sigurna više zaboravim to. Zašto ste vi u triatlonu? Što za vas znači triatlon, ovaj sport? Pa trenirala sam plivanje prvo 10 godina, ali sam od uvijek dobro trčala, tako da sam htjela isprobati triatlon, jer sam mislila ću moći biti dobra, pošto sam znala dobro plivati i dobro trčati, onda još sad i bicikl i evo, našla sam se u ovom sportu, stvarno je predivan sport i svima preporučam, ako ne profesionalno bavljanje, da se onda definitivno rekreativno bave, u svakom klubu se može trenirati kao rekreativac. Sljedeća utrka? Evo sada u četvrtak putem u Mađarsku, Tizivaru, što je Europski kup, pa se nadam dobrom rezultatu. Turistička ponuda i povijest Gornje Stubice je bogata, a sve o tome rekla nam je direktorica turističke zajednice područja Donja i Gornja Stubica. Mi smo i brendirali ovaj kraj kao Gupčev kraj, tako da se naša turistička ponuda i naše atrakcije upravo su vezane za Matija Gupca. Imamo prekrasan dvorac, upravo se nalazimo ovdje kod dvorca Oršić, gdje je i muzej seljačkih buna i spomenik Matije Gupcu. Zatim Gupčeva lipa koja se nalazi u Gornjoj Stubici, to je jedini živi svjedok seljačke bune iz davne 1573. godine. Imamo hižu Matija Gupca koja je otvorena 24 sata u selu Hižakovcu, gdje se nalazi i živi arhiv Gupčeve lipe. Naime, zajedno u suradnji sa Šumarskim institutom Jastrebarsko posađene su sadnice Gupčeve lipe, ima ih 57, svaka ima svoj broj i svoju svjedodžbu. Naravno, tu su i prekrasne šetnice, biciklističke staze, znači prekrasna priroda, tu su naša vinotočja, naši OPG-i, nikako ne smemo zaboraviti i našeg heroja Rudolfa Perešina, gdje se nalazi i MIG u spomen parku u Donjoj Stubici. Naravno, tu su i naše terme Jezerčica koje imaju predivne bazene. Sada su otvorili novi kamp sa 15 mobilnih kućica. Velike povijesne osobe su u povijesti vašeg kraja koje su povezane s manifestacijama i na taj način obilježavate spomena njih. Pa tako, evo, to je upravo Matija Gubec, znači imamo seljačku bunu koja se odvija u veljači, gdje nas posjeti preko 10.000 posjetitelja i naravno tu su naši susreti za Rudija koja je posvećena upravo našem heroju Rudolfu Perešinu koja se odvija u Gornjoj Stubici u svibnju. Turistička zajednica ima odličnu suradnju sa sportskom zajednicom i zajedno organiziraju niz sportskih manifestacija, pa tako i 17. Zagorski triatlon. Moram napomenuti da imamo dobru suradnju pa gotovo sa svim udrugama Gupčevog kraja, znači to je područje Donje i Gornje Stubice, sa sportskim udrugama, znači tu imamo i razne druge udruge koje i promoviraju turizam i kulturu ovoga kraja. Pozivam sve da dođu u Gupčev kraj i da uživaju u blagodatima našega kraja, te da se opuste jer su to zaista i zaslužili. U centru mjesta nalazi se spomen park Rudolfu Perešinu. Rudije, kao pilot vojnog zrakoplova Jugoslovenske narodne armije, u vrijeme agresije na Hrvatsku 1991. godine svojim zrakoplovom preletio u Austriju. Pamtimo njegove riječi: "Ja sam Hrvat i ne mogu pucati u svoj narod." Triatlon klub iz Gornje Stubice s ponosom nosi njegovo ime.
Evo, triatlon klub Ljubav Perešin osnovan je 1999. godine. Članovi tadašnji, prije nego smo osnovali taj klub, su bili u sportskom društvu Donja Stubica. To je mjesto prije Gornje Stubice. I bilo nas je mnogo dole u tom klubu i odlučili smo da bi mogli mi napraviti svoj klub iz mjesta iz koga dolazimo, iz Gornje Stubice. I sam naziv, razmišljali smo kako klub nazvati. Manje više Gornja Stubica je poznati po Matije Gubcu. Škola, osnovna škola se zove Matija Gubec, nogometni klub se zove Matija Gubec, a drugi heroj nam je bio Rudolf Perešin, još tadašnje doba, i eto, odlučili smo kontaktirati njegovu suprugu Ljerku i ona nas dala suglasnost da damo ime po njemu i od onda branimo boje našeg kluba njemu u čast. Evo, to je napravljeno njemu u čast, ovaj spomen park. Trenutno se gradi i kuća, odnosno na njegovom rodnom mjestu. To će biti muzej njemu posvećen sa njegovom vojnom karijerom. Krasi ovaj centar Gornje Stubice, mnogo je posjećen. Ljudi koji god dođu u Gornju Stubicu posjete, osim Gupća Lipe i spomenik Matije Gubca, posjete i spomen park Rudolf Perešin. Pozivam sve ljubitelje Zagorja da dođu posjetiti ovo mjesto. Imamo stvarno što god za ponuditi, lijep krajolik, a i sportaše. Evo, ako imamo ova dva kluba tu i klubove koji tu postoje, znači imamo infrastrukturu, imamo mjesto gdje se može trenirati i rekreirati. Kad dođete tu, imate sve, znači za trčanje, imate, blizu su nam i toplice dole za plivanje, biciklizam nije uopće problem jer imamo puno cesta i lijepih i makadam cesta i za mountain bike i za cestovni biciklizam. Tako da ste svi dobro došli. Na kraju još jedne emisije pozdravit ćemo vas u stihove pjesme Sve prolazi, sve prolazi, a Zagorci ostajeju. Tako ostaje nada da se sljedeće godine vidimo ponovo na istom mjestu u prekrasnom Hrvatskom Zagorju na 18. Zagorskom triatlonu. Gledajte nas i sljedeći tjedan, jer za vas opet putujemo na more, točnije Umag, gdje je organizaciji Hrvatskog karate saveza počeo kamp za mlade, na kojem sudjeluje preko 1000 sudionika, te kup za uzraste U12 i U21, te će tako u Umagu biti zajedno preko 2000 natjecatelja iz 90 zemalja. Do tada i kadrova iz bisera hrvatskog turizma Umaga pozdravlja vas ekipa emisije Školska liga.